11 godina, hvala Bogu, evo, ja vodim i Bog nas je blagoslovio svake godine i lijepim vremenom i mnogim brojem sviju vas nazočni. Ovdje je Pravitomir koji je, mislim, svaku godinu zajedno s nama, znači 20 godina, i tko bi bolje mogao jedan kratki osvrt dati na ovih 20 godina od njega. Pa poslušajmo kako je to započeo. Uvaženi Isuse Marija, brate i sestro, Isus nosi križ preko Kalvarije do Golgote. Na Golgoti ga razapeše, umro je da nas otkupi i spasi. Iz Golgote učenici Isusovi ponesoše križ i smrt za taj križ daše. Nose ga u svome srcu i u svom propovjedanju. Za Isusovim križem ljudi hode više od 2000 godina i mi ga slijedimo, za njim hodimo, njemu se klanjamo, križ ljubimo, nosimo ga na svome tijelu, u svome srcu i u svome životu. Postavljen je u našim domovima i crkvama, na grobovima i raskrižima, vrhuncima, zvonicima i postajama. I danas, na veliki petak, 30. ožujka gospodnje godine 2018. za križem naprijed hodimo. Evo nas pred križem. Hodimo u dom gospodnji. I što nam je činiti? Početkom ovog mjeseca razgovarao sam sa svojim dragim prijateljem doktorom Bazilijem Pandićem. On je ušao u 101. godinu. Razgovarali smo preko Skype-a, djeluje tako svježe. Upitam ga što radi, reče mi, studiram teologiju, studira i još proučava. Rekao sam mu, ja razmišljam o 20. rođendanu, hodočašće na veliki petak od crkve uzanići u matičnu crkvu na Širokom Bijegu. Ne znam, velim, što bi poručio narodu za taj rođendan. On mi kratko i jasno kaza, reci im da nastave dalje. Dragi hodočasnici križnog puta uzavići Široki Brijeg, zbilja, starac fra Bazilije dobro odgovori, nastaviti dalje, nastaviti onako kako se dogodilo 2. travnja 1999. godine. I za taj događaj počelo se pripremati od Male Gospe 1998. Pripremali su se jednako i djeca, stari, mladi, odrasli, učeni, neuki, svećenici, redovnici i redovnice. Razgovaralo se kako postaviti 15 postoja, urediti okoliš, kako za taj dan pripremiti molitveni program. Održavani su mnogi sastanci s kućnim domaćinima, s pastoralnim suradnicima, s mladima,
đacima i djeco. I te sve razgovore u korizmi smo uključili u svakdanje molitve za dobar uspjeh. Bogu hvala, molitve su uslušane, zalaganja su uspjela, uređen je okoliš, ali neko ove godine. 29. ožujka postavljeni su hrastovi križevi, pravio ih je Dragan Lovrić Barikić, a natpise Pero Lovrić Žarko. 30. ožujka 1999. baš na današnji dan generalna proba, odziv za tu probu bio je odličan. Pripremali smo sve uloge za taj hod. Bili smo spremni sa sloganom "Hajdemo svi u dom Gospodnji". I došao je 2. travnja 1999. godine veliki petak muke Gospodnje. Taj dan i taj događaj ostaće u dubokom sjećanju svih uzračana, mladih i starih. A odjek eho je proširen iz cijele Hercegovine. I tog dana u 13 sati mnoštvo vjernika kupilo se oko crkve, mlado, staro, sve došlo u crkvu i započeli smo s obredima u predviđenom programu. Polazak u 13.30, mimohod od 7200 metara od crkve udarići brijeg. Pozdravljaju prisutne mladić i djevojka Terezija Lovrić i Josip Primorac. Pozdravljaju nazočne Pravitomir, zatim Razdejko Karadžić, gvardijan samostana, sada pokojni, blagosilje procesijalni križ kojega i danas nosimo. Predstavljeni su pred križem ljudi, veterani s križnog puta u Blajburgu iz 1945. Bilo ih je desetak staraca koji su preživjeli taj križni put i vratili se u svoje rodno mjesto. Oni su sada pokojni. Ja sam nosio križ do izlaza crkve, preuzma križ do prve postaje Frajozo Zolko. Marina Nogalo i Terezija Lovrić predvode pjevanje na čelu s Božom Zolkom, vođom prijatelja Svetog Ante. Pjeva se Pučki gospin plać, izdana knjižica "Pođi za mnom", vidim da je danas neki nose. Održane su propovjedi, gvardijan Prazenko, Frajozo Zolko, ja, zatim su propovjedali još kapelani Vinko Kurevija i Kradinko Grbavac. Bilo je 5 propovjedi na čas 5000 hrana. Fraj Josip Katalinić pomaže u pjevanju. Pastoralni suradnici vijećni su križ nosili, za njima ostali dio vjernika, pratilo je pjesme Gospodnog plaća, zatim zajednički molitve upućivali Bogu. Sve je išlo bolje nego smo očekivali. Svatko je svoju ulogu dobro odradio. Mladi skoro 60 molili su krunicu, čitali razmišljanja s molitvom vjernika. Od 15. postaje domatične crkve križ nose maturanti Suzavića. I tako svi 20 godina. Svijeće,
nose mala djeca, đaci, pričesnici i krizmanici. 28 ministranata na čelu s Kristijanom Kikom Kraljevićem i Jurom Lovićem bili su desna ruka svećenicima. Braća Čavari snimali su i slikali cijelo vrijeme. Policija i hitna su svoje dobro odradili. Autobus za povratak čekao je na Brijegu. I vrijeme nas je dobro služilo kako je moglo biti najbolje. 2. travnja 1999. godine dogodilo se rođenje. Danas, 30. ožujka 2018. je 20. rođendan molitvenog hoda za blagoslovljenim križem toga dana. Kroz prošlo vrijeme postavljene su lijepe kamene postaje. Prvu je postavio Stanko Janko i Vesna Lovrić, zatim su druge obitelji javljale se kako Suzarića, tako i Stibinovića. One se uređuju i svijeće skite. Danas gledamo mnoštvo nazočnih svih krajeva župe i šire. Gledamo, nema onih starica i staraca koji su sa štapom hodili za križe. Oni su završili svoje putovanje. S neba nas promatraju, a mi gledamo nove starce i starice. Oni koji su tada bili u naponu snage, sada su došli do štapa. Nema onih djevojaka i mladića koji su predvodili program. Oni su stvorili obitelj i sada s djecom za križem vode. Djeca koja su nosila svijeće i cvijeće, sada su odrasla mladež i u braku stvaraju nove zajednice. Kroz ovih 20 godina dolaze nova djeca, novi klinci, nove majke, nose živote pod svojim srcem. Roditelji novu djecu voze u kolicima. Nova djeca nose cvijeće, svijeće, mladi predvode, pjevaju i mole. Novi svećenici za križem hode i tematske propovjedi izgovaraju i potiču hodočasnike da idu dalje za križe u pjesmi i molitvi prema matičnoj crkvi gdje smo kršteni i druge sakramente primili. U hodu se razmišlja i moli, moli se za žive i umrle i za one poginule. Idemo za križem u pjesmi, molitvi, u tišini, sabranosti prema Kalvariji, Golgoti, mjestu mučeništva, gdje mnogi živote daše za krst časni i slobodu zlatnu. Dragi prijatelji križa, nastavimo i dalje, što kaže fra Bazilije, nastavimo poput Šimuna Cirenca Krista slijediti i drugima križ pomagati nositi. Nastavimo dalje poput djevojke Veronike pružati rubac Kristu i žalosnom suze brisati. Nastavimo dalje poput pobožnih žena s Kristom suosjećati i slijediti Krista. Nastavimo dalje, ako smo ubrojeni među razbojnike, obratiti se Kristu raspetome govoreći: Gospodine, sjeti me se i oprosti mi, uvedi me u svoje kraljestvo. Nastavimo dalje poput Josipa iz Arimateje i Nikodema
pomagati drugima mrtve pokopavati. Nastavimo dalje poput Marije, Salome, Ivane razmišljati ko će nam odvaliti kamen. Ko će? Ako itko, to su naši roditelji, oni će nas voditi Kristu. Tu su i vaši svećenici koji će vam po svetim sakramentima otvarati vrata koja vode do anđela, do samog gospodina Isusa Krista. Nastavimo dalje i hodimo u svoju matičnu crkvu na naš divni, ponosni, lijepi Brijeg. Ovdje, na mučeničkom mjestu, na ovoj Golgoti, odluke stvarajmo da ćemo na naš Brijeg uvijek dolaziti, sakramente primati i Boga slaviti. S ove Golgote vedro kući hoditi, Bogu se klanjati i njemu vjerno služiti i nove obitelji i djecu rađati. Amen. Hvaljeni si, Marija.